Evo budući da nas ljudi gledaju ja bih pozvala sve kolegice i kolege da nastave govoriti o mnogim važnim temama koje nas opterećuju jer je ovo važna prilika da se pokaže da postoji oporba i da je drugačiji svijet moguć. U tom smislu ja ću reći koju riječ o NBA-u. Čuli smo da imamo premijera koji je NBA u odnosu na sve ostale igrače u saboru, u politici i u oporbi. Nemojte nikada dozvoliti da to postane istina jer to sada nije istina. Istina je potpuno drugačija. Dakle, počevši od onog jednostavnog tko je NBA, ne treba nikome govoriti da je NBA, ljudi će to sami shvatiti, a time samo priznaje svoju nervozu i svoju slabost, do toga da je u hrvatskoj politici drugačiji svijet mogući, da on nije samo moguć, nego već i sada postoji. Da, postoje političari, postoje političke opcije koji se bore protiv korupcije i kojima to nije ušlo u tkivo kao što je slučaj s HDZ-om koji je sada službeno presuđen. Drugačiji svijet nije samo moguć, nego on već sada postoji i čeka da mu se pridruži ostatak Hrvatske. Mi moramo biti svjesni toga, jer ovaj narativ koji se sada spominje, a to je da ne postoji oporba i postoji samo Plenković koji bi trebao biti najsposobniji političar, je onaj narativ koji je odbio gotovo 60% hrvatskih građana od politike. Ne. Premijer Plenković nije najsposobniji hrvatski političar. U iole uređenoj državi premijer Plenković to uopće ne bi i bio. A kamoli svi oni koji su danas s njim, a jučer su bili sa Sanaderom. Ja ovdje pozivam sve hrvatske građane da sukladno svojim svjetonazorima i političkim opredjeljenjima kažu dosta je i kažu da se nećemo sramotiti pred cijelom Europom, čak i pred Balkanom s kojim se ne volimo uspoređivati, da budemo zemlja koja ima stranku presuđenu za korupciju na vlasti, koja nam sada ponovo otima i do kraja uništava najvažniji javni servis u zemlji. Ne samo da je drugačiji svijet moguć, drugačiji svijet je već prisutan, tu je i čeka sve vas da mu se pridružite. Da ostane ovo malo u kućnoj atmosferi, a dođite svi na red, ovo će trajati cijelu noć. Jedna važna stvar, pitanje koje sam već postavljao. Zašto četvrti kanal Hrvatske radio televizije, javnog RTV servisa, ne prenosi saborske sjednice tijekom cijelog njihovog trajanja? Što je, po čemu je u tri poslijepodne važnije gledati check-in Deutsche Welle na četvrtom programu, a ne raspravu, na primjerice, kad smo razrješivali glavnog ravnatelja HRT-a? Oni su nas izabrali takve kakve jesmo na 4 godine, mi smo zakonodavac, donosimo zakone i raspravljamo koji izravno utječu na živote građana. Zašto četvrti kanal koji je informativni ne prenosi cijelu saborsku sjednicu, nego samo do 2 poslijepodne, a i to se prekida ako je tiskovna konferencija stožera ili ako Plenković nešto ima za reći. Nakon 2 popodne nema dalje. A onda vidi vraga, sve zadnjih škakljive teme se stavljaju kasno popodne ili u noć, gdje većina hrvatskih građana koji nemaju kablovsku televiziju, na njoj je Sabor TV, ne mogu vidjeti o čemu se raspravlja u parlamentu. Sa žaljenjem moram konstatirati da niko od kandidata s kojima smo obavili razgovor na odboru nije uočio taj problem i nije stavio, neki su usmeno obećali, nakon što su upozoreni, da bi četvrti kanal morao, to im je besplatno i ako je nešto funkcija javnog servisa par excellence je prenositi sjednicu parlamenta, prenositi ono što se događa u Saboru. Evo, ja sam Barbara Antolić Vupora. Živim uz granicu s Republikom Slovenije. Evo, meni često gledam slovenske kanale. I gledam tamo ono što ne mogu vidjeti na hrvatskoj televiziji, a to je ono što je, što se radilo na pojedinim odborima u slovenskom parlamentu. Gledam i mogu gledati cijeli tijek sjednice slovenskog parlamenta, ali ne mogu pratiti na hrvatskim kanalima Hrvatski sabor, čijeg sam članica i zastupnica. To građani ne mogu vidjeti. Zamjerka je isto kako bi građani uopće mogli prosuđivati, na primjer,
imali smo raspravu o zakonu o zaštiti potrošača. Nije ga bilo, niko ne zna što, zašto. I takva neinformiranost naravno doprinosi naručenim tekstovima, plaćenim novinarima, plaćenim portalima i svemu čemu danas se ova ujedinjena oporba želi oduprijeti. Možda i ovo nije najumjesnije. Ja poštujem iznad svega ovu kuću demokracije. I ne sviđa mi se ni to što ja sada činim, ali je ovo nemoć. Ovo je otpor načinu kako radite i kako postupate prema građanima. Želimo javnu televiziju, želimo javni servis koji će pošteno izvještavati o svemu što se ovdje raspravlja, ali ne samo to, nego di se raspravlja, di se može vidjeti i o čemu se raspravlja i u Europskom parlamentu. Koliko često smo znali govoriti da je informiranost oko donošenja odluka iz Europskog parlamenta ili iz Europe nedostatna. To i taj cijeli postupak doprinosi ovoj izuzetno lošoj klimi. Nikola, uključi kameru. Hvala, brate. Dakle, prošao sam sada hodnikom i kaže netko, umorit će se. E, kolege HDZ-ovci, nećemo se umoriti. E, kolege HDZ-ovci, naišli ste na tvrdu kost. Nećemo se umoriti, nećemo odustati od borbe za pravedni sustav, za pravednu Hrvatsku, za poštenu Hrvatsku, za Hrvatsku televiziju koja će napokon postati slobodna, a ne biti produžena ruka vladajući kao neka šapa koja se nadvija na naše društvo i koja cijelo vrijeme, svih ovih 30 godina, nikad Hrvatska televizija nije bila uistinu slobodna, nikad nije bila uistinu pravedna, nikad nije bila uistinu čestita. U doslovnom smislu sve njihove najjače informativne emisije služe kao poligon za vladajuće. I ovo danas ovdje, rekao sam već i ponovit ću, uistinu godinu dana sam u politici, nije mnogo, ali sam presretan i radostan. Čas mi ovdje stati s kolegama iz oporbe, čas mi je stati ovdje zajedno s kolegama i braniti temeljne one postavke društva. Ako izgubimo poštenje i ako izgubimo slobodu, ako dopustimo njima da oni vode cijelu priču koruptivno, što nam onda ostaje? Ništa. A Hrvatska je prelijepa i prevrijedna da bi je tek tako pustili vladajućima. Nećemo se umoriti. Gospodine Hasanbegoviću, netko treba i razmišljati. Da. A bez hrvatskog bloka ova konstrukcija nije dovoljno čvrsta. Da, ovaj blok za Hrvatsku, da, to je bio je Pašalićev ovaj hrvatski blok, da. Da, blok za Hrvatsku, znači bez bloka za Hrvatsku konstrukcija nije dovoljno čvrsta. Ljudi, možemo slobodno, ja mislim, sjesti, čekat, dakle, ako se straža vrati, onda ćemo se vratiti ovdje na uzgovornicu. Pročitajte slobodno, a gdje kao stali sjedi? Da, evo, pročitat ću objavu sindikata novinara koju su objavili prije par sati. Dakle, način na koje je proveden farsični natječaj za mjesto glavnog ravnatelja HRT-a pokazuje nužnost hitne izmjene zakona o HRT-u za što je vlada Andreja Plenkovića imala dovoljno vremena. Od 2012. godine kada je zakon promijenjen prošlo je 9 godina i trenutačno traje drugi mandat HDZ-ove vlade, što jasno govori o tome da se zakon mogao mijenjati, ali nije, što je i odgovornost Ministarstva kulture i medija na čelu s ministricom Obuljen Koržinek kao nadležnim za HRT.
Strukovne udruge ne mogu poduprijeti izbornu proceduru u kojoj se nakon primjedbi na regularnost postupka dva put održava sjednica Odbora za informiranje, informatizaciju i medije Hrvatskog sabora. Na prvoj sjednici održanoj 12. listopada 2021. prije nego što je objavljeno tko je kandidat, dvojica članova koja nisu nazočili sjednici deponiraju svoje glasove koji se proglašavaju važećima. Tvrdnja vladajuće većine kako je petero prisutnih od 13 članova odbora dovoljno da izaberu čelnika HRT-a potpuno je razotkrivanje farse. Nakon prosvjeda oporbenih zastupnika sjednica je ponovljena. U cijelom procesu programi kandidata kao njegov najvažniji dio postali su tek dodatak, a ne temelj za daljnju proceduru izbora. Jasno je da savršenog recepta za izbor ravnatelja HRT-a nema, ali trenutačno proveden izbor to nipošto nije. Ponovno naglašavamo da je važno stvoriti okvir za izgradnju profesionalnog i neovisnog javnog servisa. Dovoljno je pogledati HTV-ovo izvješće sa sjednice odbora održane 13. listopada 2021. a objavljeno u središnjem dnevniku, u kojem nije bilo ni riječi o primjedbama oporbe na proceduru izbora, neregularnost natječaja i sukob interesa kandidata vladajućih. To je slika informativnog programa HTV-a 2021. Onog programa koji premijeru unaprijed šalje pitanja za intervju ili onoga u čijem se Studiju 12, koji je plaćen milijunama pretplatničnih kuna, iz kojeg se emitiraju središnje informativne emisije, za jakog nevremena zbog slabe zvučne izolacije čuje kako pada kiša. Još idemo i tako. Dok se politika bavi kadroviranjem, na Prisavlju se događa pravi novinarski egzodus. O problemima informativnog programa, cenzuri i autocenzuri, netransparentnom poslovanju, vanjskim produkcijama, padu domaće, takozvane in-house proizvodnje, narušenim međuljudskim odnosima, skandalima zbog seksualnog uznemiravanja, zastrašivanju tužbama i teškom radnom ozračju u svojim su kandidaturama govorili gotovo svi kandidati. Stoga je upravo u ovom trenutku važan što širi javni, ali i politički konsenzus o tome tko će nakon Kazimira Bačića upravljati HRT-om. Još jednom treba istaknuti kako je i prije uhićenja glavnog ravnatelja HRT-a bilo dovoljno razloga da se odgovorni pozabave stanjem na HRT-u, što nisu učinili, premda su se strukovne udruge tijekom 4 godine njegova mandata priopćenjima oglasile čak 17 puta. Ističemo i da uglavnom ravnatelju, čak i ako nije sam nužni novinar, tražimo osobu koja poznaje novinarstvo, nije u sukobu interesa i razumije što je program javnog medija, jer upravo će on svojim izborom najbližih suradnika odrediti smjer programa. Izbor glavnog ravnatelja pokazao je opravdanost naših višegodišnjih zahtjeva za izmjenama Zakona o HRT-u, koje će otvoriti mogućnost njegove poslovne i programske stabilizacije, te osigurati neovisan i transparentan izbor bez očitog političkog utjecaja i time odškrinuti vrata transformaciji HRT-a iz državnog u istinski javni servis. Kako bismo to osigurali, proces izbora glavnog ravnatelja HRT-a ne smije za sobom ostaviti niti jednu jedinu mrlju. Za ogranak HND-a na HTV-u, Sanja Mikleušević-Pavić. Za podružnicu Sindikata novinara Hrvatske na HRT-u, Maja Sever, predsjednica SNH. I da ostane zabilježeno, predsjednika Hrvatskog novinarskog društva Hrvoja Zovka je HRT tužio i dva puta sprašio s mjesta, radnog mjesta na Hrvatskoj televiziji zbog toga što je gospodin Zovko upozoravao na cenzuru na HRT-u. Jednako tako, jedna od novinarki koja je tužena zbog sličnih pokušaja upozoravanja na nezakonitu
proceduru, odnosno cenzuru na HRT-u je Sanja Mikleušević Pavić. Ono što je zanimljivo, Kazimir Bačić i nakon što je završio u Remetincu nije tužen, dapače, on je zaštićen. Pozivam sve ljude u sabornici da nam se pridruže. Mirela, niste dobili riječ. Opomena, opomena za Mirelu. Vas. Nastavljamo s radom. Ko? Molim vas, oslobodite mikrofon. Mirela je dobila opomenu. Opomena za Mirelu, dajmo dalje. Hoćete, molim vas? Evo, uvaženi predsjedavajući, neko je oto kolege iz HDZ-a. Nitko od njih ne želi raspravljati o HRT-u. Obstruiraju ovu sjednicu. Molim da se to uzme u obzir. Kako se zove? Morate prekinuti sjednicu jer nema kolega iz HRT-a koji žele raspravljati o ovoj točki. A šta je bilo ovo? Ovo je visoka demokracija. HRT-a ili HDZ-a jedno te... To valjda to svima jasno. Šta je ovo bilo sad? Demonstracija? Jeste vi gotovi? Če je gotovo? A niste, aj, završite onda. Završite da vidim, šta? Hoćete li vi prekinuti? Pa ne, čekaj, ima nešto reći još. Ko ima? Šta ste vi rekli? Nisam razumio. Jeste vi nešto rekli? Ne, ja sam samo konstatirala da nema kolega iz HRT-a koji žele raspravljati ovo, iz HRT-a, odnosno HDZ-a, ali to je jedno te isto, dakle... To je freudovska omaška. Pa znači, ste... nema i koji žele raspravljati o ovoj točki, pa onda ni ne možemo imati raspravu. Nije do oporbe, nego do dajte HDZ-a. Dopustite, evo, došla je. A hoćete dopustiti da dođe? Hoćete dopustiti da dođe? Dato vam. Hoćete dopustiti da prođe ovaj, govorit? Ne. To je demokracija, znači, ja? A ovo je visoka demokracija, svaki čas. Čekaj, nisam čuo, ko govori sad? Mi ćemo dopustiti da sve sjednice koje su statutarne započnu. Evo, Selak Raspudić opomena. Nije govorila je bez dozvole riječi. Ko? Molim vas, nisam vam dao riječ. Hoćete dopustiti ovom predstavniku da nešto kaže? Ne. Ne. Evo, to je demokracija na kako naša oporba provodi. Grmoja. Ovo je Grmojina, ova demokracija. Ima li još neko doći? Dobro. Vidim da je ovo demokracija na oporbeni način. Nama preostaje onda prekinuti sjednicu ako vi ne dopuštate da mi govorimo. Gospodin Perić, hoćete vi? Jeste vi imali nešto u ime ovog? Šta Grmoja vam, evo, vi, dište stvari da vam Grmoja odlučio, hoćete li vi govori ili nećete? To je nova reformisti, dobro. Ok, onda prekidamo sjednicu ako vi... A, evo, pa vidit ćemo, nastavit ćemo u toku noći morat. Evo, ja pozivam... Di je to? Kad se nastavlja sjednica. Dobro. Povreda. A ne mogu vam da, gospod Grmoja. Ne vidim vas. Ne možete da vidim. Dobro, nastavljamo sutra ujutro, treba sazvati sjednicu odbora za Ustav, dakle, Poslovnik. Dakle, vi morate obnašati svoju sustav. Funkciju i reći sutra. Ako prekidate sjednicu, do kada imate je drugu prekidate? Opomenu. Imate drugu opomenu, gospođa Selak Raspudić, niste mi dopustili da kažem. Nastavljamo sjednicu u 9.30, izjašnjavanje amandmanima. A nek se sazove sjednica odbora za Ustav, poslovnički sustav i politički sustav da već se izjasni o ovom zahtjevu. Možete? Evo, okej. Okay.
Odbora za Ustav i poslovnički sustav. Mogu reći nešto? Ostajemo malo raditi. Sutra ujutro je sjednica Odbora za Ustav, poslovnik i politički sustav da vam da odgovor na ovaj zahtjev koji ste dali, a sjednicu sastavljamo sutra ujutro u 9:30 sa raspravom o amandmanima. Dobro. Ako možeš tako. A ovu točku kad nastavljamo? Dakle, ljudi, nemojte napuštati sabornicu. Zakazali su dakle samo izjašnjavanje o amandmanima za sutra i sjednicu Odbora za Ustav. Nisu zaključili ovu točku ni rekli kad se ova točka nastavlja. Dakle, ne napuštajte, svi HDZ-ovci su u sabornici, nastavit će ovu točku bez nas i znači nećemo uspjeti u onom što smo naumili. Dakle, budimo mudri, znači slijedite upute stožera.